dijelove slavnog spomenika Pilsudskom. Samu zgradu pak, gdje je dosad čuvano ovo blago, za projekt izgradnje studija galerije treba srušiti do temelja. Svi eksponati iz postojećeg depoa su izmješteni i firma Ingrad, koja je dobila posao na natječaju, u toku drugog tjedna kreće sa pripremnim radovima za rušenje. Taj novi studio biti će zasigurno jedno novo poprište stručnjaka, stranih i domaćih posjetitelja. Također ovdje mislimo i na taktilne radionice za slijepe i poluslijepe osobe. Tako će sljedeće jeseni Klanjec dobiti novu turističku atrakciju, a Augustinčićev opus primjeren prostor. U povodu Svjetskog dana baštine, Hrvatski restauratorski zavod danas i sutra organizira dane otvorenih vrata. Bogat program počeo je radionicom za male restauratore na kojoj je bila i naša ekipa. Lokacija Kapela Svetog Roka na Rokovom perivoju. Povod radionica za restauratore predškolskog uzrasta. Zadaća odstraniti presliku s prebojenih daščica. Zato da bi vidjeli kako je zlato i kako se može nalaziti. I kakva su pustinska slova, kao i ova. Praktični dio nastave pratilo je predavanje. Na sreću nije bilo ocjenjivanja. Vidjeli smo Svetog Roka i bilo nam jako zabavno. Hrvatski restauratorski zavod od 2013. provodi restauratorske radove na oltaru Svetoga Roka. I htjeli smo djeci na lokaciji pokazati što je restauratorski posao, kako se radi i da dožive u prostoru radnom fazu rada koju su tu savladali. Samo dijelić je to bogatog programa kojim se građanima svih uzrasta predstavlja rad zavoda i njegova uloga u zaštiti i očuvanju kulturne baštine. Poseban program koji smo osmislili je Poliklinika za umjetnine. Dakle, to je jedan sadržaj koji je kao svojevrsno savjetovalište vlasnicima umjetnina o načinu čuvanja, održavanja i manipuliranja umjetninama u privatnom vlasništvu. Ako se iz prve ruke želite upoznati s radom naših čuvara baštine, njihova vrata otvorena su još sutra. Iako smo svakodnevno svjedoci zatvaranja sve više obrta i malih trgovina u središtu grada, za opstanak kvartovskih dućana ipak ima nade. Pronašli su način kako uspjeti